Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, pozdrav svim prisutnima. Imam dva pitanja. Prvo pitanje je za gospođu Županicu, a drugo pitanje je za ravnatelja ŽUC-a. Evo, za gospođu Županicu jedno pitanje. Posljednjih dana svjedoci smo da se na društvenim mrežama, a i javnim glasilima pojavio video uradak novog projekta HOC-a Bjelolasica. Da li to znači da je projekat gotov, te u kojoj fazi je izdavanje građevinske dozvole, ako imate informaciju da nam malo pobliže o tom kažete, s obzirom da su sve pribavljene potrebite suglasnosti za izdavanje građevinske dozvole.